Zahvaljen Isus i Marija, dragi slušatelji emisije Put srca. Današnji gost u emisiji je Toni Babić. Hrvatskih je korijena, ali je odrastao i živi u Njemačkoj. Trenutno u stalni posao programera strojeva obnaša i službu trajnog đakona u svojoj župi. A također je i oženjen te je otac dvoje djece. Onima koji su pratili ovogodišnji Mladifest bit će poznat jer je na više večernjih svetih misa tokom programa festivala upravo on čitao evanđelje od dana obnašajući svoju službu đakona. Ali njegov put prema vjeri i đakonskoj službi nije bio jednostavan. Na početku nije bio baš uzoran muž, a ni otac, i malo je trebalo da mu se brak raspadne. Ali 2012. godine se to promijenilo nakon njegova i ženinog obraćenja. 2014. godine u srcu je osjetio poziv na produbljenje svoje vjere i put trajnog đakonata koji se ostvario u svibnju 2021. S Tonijem je razgovarala vaša urednica i voditeljica Paula Tomić, pa poslušajte doista ovo njegovo lijepo svjedočanstvo o tome kako ga je Bog polako vodio i njega i njegovu ženu, inače porijeklom pravoslavnu Ruskinju, prema službi aktivnih laika u Katoličkoj crkvi. Tonijevo svjedočanstvo svakako ohrabruje i pokazuje kako Bog ne prestaje stvarati i voditi svoje malo stado, pa i u ovoj teškoj situaciji Njemačke crkve Bog pokreće ljude koji se okreću autentičnim korijenima vjere i teologije. Poslušajte. Ja sam trajni đakon Toni Babić, dolazim iz Njemačke, tam sam i rođen, a korijenim smo tu iz Srednje Bosne. Evo, koliko imaš godina? Meni je sad 37. Dobro, dakle imaš ženu, imaš djecu? Da, imam ženu i dvoje djece, sina i ćerku. Dobro. I evo kako je uopće evo, tvoj put vjere? Jesi li oduvijek bio vjernik ili se dogodilo neko obraćenje? Kako je evo, nekako Isus u tvom životu se utjelovio? Pa odrastao sam ono klasično katoličkoj vjeri u Njemačkoj, u hrvatskoj zajednici. A onda dok sam ono počeo na zanat, malo sam izgubio taj put što se tiče i u crkvu i nisam išao više redovno na misu. Nakon vajte ispovidiš se uvijek, ono, uvijek isto ispričaš svečanju, ali nije to bilo ono baš vjerno. I onda odaljio sam se bio dobro od crkve i od vjere. Išao sam mnogo na stadion, mnogo sam pio, mnogo, non stop party sam radio. I imao sam onda obraćenje svoje. Našao sam jednu knjigu od jedne žene koja je dala svjedočanstvo, koja je rekla da je Isus pokazao pakao. I tu sam knjigu čitao i onda sam se u jednom trenutku našao sam u tom paklu i čuo sam ko glas u srcu kako mi Isus kaže moraš promijeniti život jer te ne mogu spasiti. I onda sam shvatio okay, da sam bio komplet na pogrešnom putu. Nije bilo jednostavno ni za ženu moju, tad sam već bio oženjen, imali smo sina i bilo je mnogo problema s tim parti i to, da sam uvijek stio ići vani vikendom sa ženom i djetom, to ne mereš, onda smo se uvijek znali i posvađati zbog toga. Nisam stio ono, mislio sam ako sjedim u kući sa ženom i djetom, sam mišljenje kao onda sam papučar, onda no, ono, nisti muškarac. Ali Bogu hvala, eto, sa sinom je već, nisam to u onaj tren znao, a žena kad me zatrudnila, to je već bio blagoslov za nas, jer sin je bio kao taj element što je nas spojio i vezao mene i moju ženu. Ko zna možda da njega nije bilo, ja mislim da bi se sigurno rastali. I tako da je Bog poslao sina da nas drži i išli smo taj put. Nije bilo lagano, pogotovo za moju ženu. Ali eto onda poslije obraćenja, Bogu hvala, i žena imala isto slično obraćenje. I tako da smo onda odlučili crkveno se vjenčati i krenuli smo, ono, idemo u vjeri, hodamo sa skupa na život. To je bilo 2012.
i 2014. imao sam na poslu jedan osjećaj u srcu da želim više raditi. Jer ja sam poznao crkvu, ono, ideš nedljom na misu i to je to. Više. Samo, koja je knjiga bila koju si čitao? To je bila jedna žena iz Amerike, Mary Baxter, sam moram se sjeti samo kako se zvala tačno, Božja objava pakla, je li tako nekako slično zvala se knjiga. Dobro, i gdje si radio, kao šta? Pa radim u jednoj firmi, programiram mašine i one pakuju same onda automatske šarafe i tiple i takve stvari. Ja sam programiram i onda moram gledati da funkcionira kako treba. Da, i na poslu sam imao taj osjećaj da stvarno želim više raditi. I onda mi žena rekla, prva je bila ona da budem đakon. Ja nisam ni znao šta je đakon. Jel pretežno, pogotovo nas u Hrvatskoj ili u Bosni i Hercegovini, to je samo kao prolazno. Znači, budu đakoni za koje vrijeme i onda budu svećenici. I onda me jedan svećenik isto rekao, aj budi trajni đakon. I onda sam s još jednim svećenikom pričao i on mi isto rekao, e, to sam ti jastio reći. Znači, tri osobe koje nisu, tako reći, komunicirali u vezi toga, dali smo taj poziv. I onda sam se prijavio za studiranje i to išlo sve skupa 6,5 godina, dok nisam onda, eto, 2021. U 5. mjesecu zaređen za trajnog đakona. I sad sam u Njemačkoj, na njemačkim župama. I tu, eto, ima krštenje, ima ženitba. Sahrane još nemam, jer dok radim, teško ići onda sahranjivati nešto poslije posla, tako reći, otići još na sahranu. To nije to dobro, treba imati neku bolju kvalitetu pripreme i toga. Da, dobili smo još jednu čerku, onda to, za nju smo molili se i Bogu da ne ostane sin sam, nego da nam Bog dadne još jedno dijete. I tako onda dobili smo eto i čerkicu. I svi smo živi i zdravi, Bogu smo zahvalni sada. I ide dalje, nismo došli do kraja, sad u 9. mjesecu i ja i žena idemo dalje se školovati da moramo biti vjeroučitelji. Tako da mogu ja napustiti ovaj posao što sad imam i onda ću raditi kao vjeroučitelj i đakon. Eto, na župi. Super. Tvoja osobna molitva vjerojatno se povećala, imate li zajedničku molitvu, kako živiš evo u obitelji, živiš li kao, biti svaki otac u obitelji bi trebao biti kao svećenik, ne, u svojoj maloj obitelji, obitelj je zapravo prva crkva i osnovna crkva, živiš li to svećeništvo u svojoj obitelji i na koji način? E, to je malo teže u mene, pošto radim u 3 smjene, znači ja sad radim 2. smjenu, to znači od 14 do 22 sata, izutra žena i djeca odu u školu i na posao i onda dok ja na večer dođem, on svi polegli, spavaju, tako da nije lako organizirati. A moja osobna molitva isto, mislim, moram moliti časoslov i to je negdje miks nešto između, molim kruncu, molim časoslov, ponekad meditacija Svetog pisma i to je molitva. Znači, ja sve to iskombiniram, nemam sad ni jedne zajednice da kažem idem sad svaki četvrtak tamo i tu se moli krunce, ali nešto, a to isto baš zbog posla mora se uvijek, moram na novo naći svoje vrijeme, ne mogu reći svaku večer u 8 sati ću moliti se Bogu, jer kad sam onda na poslu ne mogu. Tako da onda moram ponekad izutra moliti, ponekad na večer, ponekad poslije podne traži svoje vrijeme za molitvu. Ali gledamo da mora se to, mora se naći svoj put, to je vrlo bitno za obitelj. A podrška žene u svemu, šta ona kaže? Pa ona, eto, Bogu hvala da je bila prva što je tako rekla, jer se ne meriš ti za red za trajnog đakona ako žena nije za. Znači, onaj biskupu mora potpisati pismo da podržaje i eto, ona je bila prva i podržavala me tih skoro 7 godina. Dok sam sve to završio i školu, to je bio dug put, ali blagoslovljen i ja mislim da nju isto Bog poslao moj život, da. A ona je isto neobična, ćeš nam reći malo o porijeklu svoje žene?
Ona, da, rođena je u Rusiji, sa 6 godina došla je u Njemačku, odrasla je na sjeveru Njemačke, skroz gore, gdje je more u Njemačkoj. Da, onda smo putem interneta upoznali, nismo se tražili, ali eto, slučajno smo se nekako našli i spojili kontakt i onda se i našli i tako sve krenulo svoje. Ona je bila u protestantskoj crkvi i onda nije bilo sigurno, jer u Rusiji u ona doba nije bilo crkve u selu i onda da li je bila krštena ili nije, to je bilo malo, i biskup nisu znali tačan odgovor na to i onda su rekli ok, nek se krsti ponovo, i onda je se recimo u starijim godinama već odrasla žena i krstila je se i primila je svetu pričest i krizmu, znači ono sve je prošlo i tako smo i onda i uradili da se prvo ona krsti i onda prvu pričest primi i onda krizmu usto i onda smo tek tako reći i vjenčanje imali crkveno i... I sad evo situacija u njemačkoj crkvi, nedostatak je svećanika zapravo svagdje, a Njemačka posebno živi evo jednu krizu crkve. Kako ti evo vidiš, kako te primaju svećenici, vidiš li veliko polje rada sa ljudima, jesu li ljudi žedni Boga, žedni istine? Da, ja mislim da su ljudi vrlo žedni Boga. Samo neki ne kažu to, neće reći ja sam žedan za Bogom, ali traže za smisao života. Ja mislim da tu samo taj smisao u Bogu se more naći. I Njemačka crkva, naravno imali smo i ti skandala i sad ima neki ti, kao neka nova teologija koja ma i ne paše u katoličku crkvu. A ja mislim opet da iz druge strane nešto novo raste, znači no, nije sad nova teologija, ali pišu se nove knjige. Zašto je sakrament ženitbe taki kak jest? Zašto je celibat dobar za svećenike? Di su oti? Neki dan je fra Marinko pristo, ti biseri naše vjere. Ja mislim ono da su ljudi počeli razmišljati, ok, vam se s jedne strane želi to sve nekako raskopati, možda i pokvart, neko kaže. Ali s druge strane, ljudi su počeli novo se zanimati za te svete stvari. Ja mislim da će to isto se, no, na novo će se rot crkva u Njemačkoj. To sad mi trebamo izdržati, nije jednostavno za nas. Ali tu smo, poslani smo, treba i u Njemačkoj biti, ne možemo bježati. Ostaćemo i treba nam molitva sa sviju strana, pogotovo možda eto i ovdje iz Međugorja, da se ljudi mole za nas u Njemačkoj, da se ne umorimo dalje ostati vjerni crkvi, Bogu i tom crkvenom nauku i sve to. Ali bit će, jer u tome što ovi neki propovijedaju, ma nema tu, nije to ni milost, ni ljubav. Kako te ljudi gledaju, evo kada vide, dakle, ovako obučen kao svećenik, a onda imaš evo ženu i djecu, je li nekako, kako bi rekla, je li priznaju tvoju vjerodostojnost nekako kao evo svećenika, ili su nekako odmah malo skeptični, a evo ne živiš celibat, onda ne možeš biti ni dobar đakon? Pa da, to se vidi se ono, neki pitaju, neki vidiš po pogledima kako te gledaju. Ali eto, kad se ljudi počnu baviti u crkvi sa tim što znači biti trajni đakon, znači nije to ništa izmišljeno, nego to je zapisano od crkve i sve ima svoj red i kako treba biti. Đakon u biti, evo, baš je i danas Sveti evo Lovro. Đakon je zapravo poslužitelj, on bi trebao da pomogne svećeniku u ovim nekim konkretnim praktičnim stvarima ili tako u župi, da bi se svećenik zapravo mogao posvetiti više možda duhovnom vodstvu svoga stada. Pa tako slično mora se reći, da. Samo i đakon je uvijek isto i duhovnik. Osim, ne mereš ti sad ispovijedat, opet ljudi dođu i pričaju s nama đakonima isto i možda traže neku dobru riječ, neki odgovor. Isto, da će reći, u nama Duh Sveti živi i djeluje. Da, to jest da svećenik isto pomogne u župi, neki rad preuzet, a imaš i sam svoje poslanje. Znači, mi u Njemačkoj smo često i u staračkim domovima aktivni, i u bolnicama, neki si u zatvorima i tako. Znači, baš te tu socijalne stvari neke pokriti. Čak možda i više od svećenika uspijevaš doći u kao jedan
konkretan, stvaran život, je li, konkretne stvarne probleme čovjeka, evo, na svim poljima, eto, od zatvora, bolnica, staračkih domova, ne, obitelj. Da, ima svega. Pretežno, aj sad rećemo, u nas u Njemačkoj, ne znam kak, ne mogu za sve pričati ovdje u Hrvatskoj, a u nas u Njemačkoj stvarno svečenice, ono, iz termina u termin leti i poslije svete mise, ponekad i nemaju vremena da ostanu s narodom, da se priča, i onda je to dobro, da kako ima barem đakon, da ostane s ljudima i da ih sasluša i da vidi kakvi problema ljudi imaju. Evo, jel bi rekao neko ohrabrenje možda mladićima, evo, ili oženjenim muškarcima koji bi isto tako osjećali da bi željeli nešto dati više za gospodina, a ne znaju kako? Evo ovako, ja mislim da imamo možda jedan problem u našoj crkvi, jer smo nekako stavili o to ići na svetu misu kao to je za žene, što se tiče odgajanja djece u vjeri, to žene moraju raditi. Ja ne znam zašto je to tako, ali ja mislim da muškarci to trebaju preuzeti, da trebaju muškarci ići. I čovjek, muškarac nije slab ako klekne pred gospodina, jer taj je tek jaki koji klekne i živi realističan život, jer zna da je Bog tu, da je Bog živ i realan i da će mu pomoći, dati snage, i treba nam hrabrost. Trebamo biti hrabri, ne smijemo se bojati nekih stvari. Ja sam isto prije bio vrlo stidan. Znači, meni negdje stati predstavce ko sam i tako, to je za mene bio smrt. Ali eto, sad sam imao taj blagoslov za mladi fest, smiješ onda čitati evanđelje prije, ne znam, 40.000 mladih, ne znam koliko je bilo, a rećemo tu negdje, i uopšte nisam bio nervozan, nego sam bio zahvalan, to je velika milost i drago mi je. A samo hrabro, moramo biti hrabri, moramo vjerovati da Bog zna što će nam dati, da i nađeš neke nove talente u svom srcu. Ne ostati na onom što misliš što imaš, nego može, ima to puno više u ljudima, i ko ide s Bogom, rast će uvijek. Hvala. Hvala.